Vrhunac koliki će biti taj pik krivulje, ovisi isključivo od nas, što se budemo odgovornije ponašali, što bude više restriktivnih mjera, bez obzira koliko one nepopularne bile, taj pik krivulje će biti niži, a svakako to je svima nama u interesu. Poslije dana zabilježeni su i slučajevi zaraze koronavirusa ovdje u Čapini. Večera su također stigli određeni epidemiološki nalazi, pa možete nas malo više upoznati koliko ima trenutno u Čapini zaraženih koronavirusa. Pa evo, danas smo mi dobili informaciju da je od 10 testiranih, koji su jučer testirani, a ovdje su s područja grada Čapljine, 4 ih je pozitivno, sa onih prethodnih 9, sada mi imamo 13 zaraženih sa korona infekcijom. Koliko klastera možemo govoriti kada je riječ o gradu Čapljine? Znači da mi pričamo o dva klastera, dakle, svih ovih 13 zaraženih potiču od dva klastera. Jedan je onaj prvi koji je vezan za bolesnika koji je nažalost preminuo i tu znamo izvorište infekcije. Ovaj drugi pričamo o gospodinu sa Šuškovog, tu znamo, dakle, koja osoba je dorijeva, naravno nije on, radilo se o jednom kroničnom bolesniku i posjeta je u biti donijela u tu kuću korona infekciju, dok ovo drugo žarište još uvijek epidemiološki izvid nije utvrdio gdje se ta osoba zarazila. Naime, osoba je već od 13. prošlog mjeseca bila doma, prestala je sa radnim odnosom, tako da nam nije jasno gdje se pokupio taj virus. A kada govorimo o prvo zaraženom gospodinu koji je nažalost evo preminuo, pojavila se informacija da je neko iz doma zdravlja od medicinskog osoblja bio sa njim u kontaktu bez zaštitne opreme. Jesu te informacije točne i postoji neko od medicinskog osoblja koji su u samoizolaciji? Ja sam malo prije rekao da je to bio bolesnik koji je bio vezan za postelju, koji je imao nekoliko različitih kroničnih bolesti i njemu je u nekoliko navrata bila kućna posjeta iz doma zdravlja. Tada se naravno nije znao da je bolesnik inficiran sa korona virusom, ali svi oni koji su dolazili iz doma zdravlja, dakle, mislim prije svega na medicinske sestre i tehničare, su po saznanju da je bolesnik pozitivan u samoizolaciji. Ajmo posljednjih dana, pa možemo reći pod navodi znacima, naravno, zaratili ste sa Trebinjem, prvo su oni donijeli jednu mjeru pa ste vi uzratili, danas se pojavila informacije da su poučene te mjere, jeste to točne informacije? Pa da, evo, 5. travnja kada se dobila informacija da u Čapljini ima jedan zaraženi, grad Trebinje je promptno reagirao na način da su zabranili snabdijevanje svojih trgovina sa robom podrijetlom iz Čapljine. Meni je to bila ovako blago rečeno iznenađujuća odluka. Prije svega mislim da je bila ishitrena, jer prije Čapljine virus korone se pojavio i u Mostaru, i u Čitluku, i u Banja Luci, i u Bijeljini, a grad Trebinje nije dobio takvu odluku. Kažem, mislim da su ishitreno povukli taj potez. Naravno da nama nije preostalo ništa drugo nego da donesemo jednu recipročnu odluku. U konačnici Trebinje puno više ovisi o Čapljini nego što Čapljina ovisi o Trebinju. I vi znate kada je Trebinje donio tu odluku, medijski to gotovo da nije bilo prokomentirano. Međutim, kada smo mi donijeli tu odluku, onda su se mediji zainteresirali za to. Ali dobro, ja sam uvijek govorio, mislim da nema nikakve zle namjere. Kolege iz Trebinja su htjeli na taj način nešto kao zaštititi svoje žitelje, ali naravno da to nije način. Ja sam danas razgovarao sa kolegom gradonačelnikom iz Trebinja. Oni su, čim smo mi donijeli jučer tu odluku, već sinoć povukli onu svoju odluku i nema nikakvog razloga da i grad Čapljina, odnosno civilni stožer grada Čapljine, ne donese odluku
odluku da opovlačaju one odluke koje su mi donijeli, dakle, kao svojevrsnu reakciju na ono što je grad Trebinje napravio. Evo, ovih dana me zamislio razgovarati sa bilo kojim gradonačelnikom, načelnikom u Bosni i Hercegovini, odnosno u federaciji, a da ne prekomentiram ovu odluku vlade federacije o dodjeli sredstava i čak ne trebalo dobiti, ako se nema na nekih 200.000 maraka, evo kako to komentirati? Pa mislim, kako to komentiram, vlada federacije, premijer, Novalić, federalni stožer civilne zaštite donose niz odluka koje je teško onako protumačiti na racionalan način. Premijer Novalić zna često izaći poglavito uzanje vrijeme pa kaže federacija će osloboditi gospodarstvenike toga. Međutim, narod treba znati da će ogromni dio tog tereta nositi jedinice lokalne samouprave, dakle gradovi i općine, a ne premijer Novalić, odnosno federacija. Čovjek uzanje vrijeme tako pučkim rječnikom rečeno se provaljuje, tako da više uopće nije zanimljivo, čak više niti smiješno. Iz početka nam je bilo smiješno šta sve priča, ali nažalost to ostavlja negativne posljedice. Jasno da smo mi bili svi obradovani onom prvom informacijom kako će jedinice lokalne samouprave dobiti određena sredstva koje ćemo iskoristiti kako za borbu protiv infekcije koronavirusom, tako i za neke stvari. Međutim, onda je sutra došla ta odluka da od svega toga nema ništa. Naši proračuni već sada se pune za gotovo 60% manje nego što su bile sve naše projekcije, a mi smo, ja bih rekao, još uvijek na početku ove priče. Zaraza koronavirusom će sigurno još potrajati 2-3 mjeseca, ne znam, nemam pojma, ali gospodarski efekti će biti veliki, a pomoć gospodarstvenicima, točnije rečeno, prije svega pomoć radnicima koji su ostali bez posla, će biti prije svega sa leđa jedinica lokalne samouprave.